glaukom ili bolest povišenog očnog tlaka često nazivaju tihim ubojicom vida i jedan je od vodećih uzroka sljepoće na svijetu. Kod glaukoma radi se o poremećenom odnosu između proizvodnje očne vodice i oticanja očne vodice u očnom kutu. Ako se proizvodi previše očne vodice, a nema oticanja u onoj mjeri u kojoj je to potrebno, dolazi do povišenja očnog tlaka koji zatim vrši pritisak na osjetljive strukture oka, prvenstveno očni živac, i tako dovodi do oštećenja nervnih niti, time do pada vidne oštrine i oštećenja vidnog polja. Osnovna podjela dijeli glaukom na glaukom otvorenog i zatvorenog kuta. Od glaukoma otvorenog kuta boluje 90% onih koji su oboljeli od glaukoma. Njega karakterizira jedan podmukli tijek bolesti zbog toga što nema bolova. Pacijent ništa ne osjeća, a kada osjeti pad vidne oštrine ili gubitak vidnog polja, tada je oštećeno već više od 30% nervnih niti vidnog živca. Zbog toga se poslije 40. godine života preporučuje redovna kontrola oka, gdje se u toj kontroli ujedno mjeri očni tlak i prema visini izmjerenog očnog tlaka određuje da li su potrebne druge pretrage, kao što su na primjer vidno polje koje određuje funkcionalne ispade u vidnom polju, ili OCT, slojevno snimanje vidnog živca i mrežnice, koje pokazuje da li je došlo negdje do promjena u strukturi vidnog živca, a koji ukazuju na pojavu glaukoma. Znači, ne radi se kod svih pacijenata ovakva vrsta testiranja. Kod nekih je dovoljna provjera očnog tlaka i ukoliko se te vrijednosti kreću između 10 i 17 mm žive, u pravilu se vrši samo monitoriranje ukoliko nemamo drugih naznaka da bi se moglo raditi o glaukomu. Ako se radi o bolesti glaukoma sa zatvorenim očnim kutom, onda nakon proizvodnje očne vodice koja u oku ima svoju određenu metaboličku ulogu, ta vodica ne može proći kroz očni kut i dolazi također do podizanja očnog tlaka i pritiska na osjetljive strukture oka. Ne samo da dođe do porasta očnog tlaka, nego je taj porast enorman. Znači, visine izmjerenog očnog tlaka kod glaukoma zatvorenog kuta, ukoliko se radi o akutnoj ataci, onda mogu se kretati između 30, čak do 60 ili 70 mm žive. Zbog toga je važno poslije 40. godine života redovno odlaziti na očne preglede, gdje će se pregledom biomikroskopom utvrditi da li postoji plitka prednja sobica oka, koja je nama signal da trebamo trozrcalnom lupom napraviti pretragu koja se zove gonioskopija i utvrditi da li se radi o glaukomu otvorenog ili zatvorenog kuta, ili da glaukomska bolest još uopće nije prisutna. No međutim, mi već tada vidimo tendencije što bi se moglo dešavati sa tim pacijentom u budućnosti i što je naše u smislu prevencije. Ako je očni tlak izmjeren kao normalan, vrlo često ako imamo simptome na vidnom živcu ili plitku prednju sobicu, radimo i takozvanu pahimetriju. Pahimetrija je pretraga koja mjeri debljinu rožnice prednjeg prozirnog dijela oka. Danas znamo da debljina rožnice utječe na visinu izmjerenog očnog tlaka. Znači, još jednom da ponovimo, brojne pretrage su potrebne da bi se potvrdila glaukomska bolest i da bi se pravilno odredilo liječenje. Nabrojat ćemo mjerenje očnog tlaka, određivanje pahimetrije ili debljine očne rožnice, zatim OCT, znači promjene u strukturi vidnog živca, dubinsko snimanje vidnog živca, ili kompjuterizirano vidno polje sa posebnim programima koji omogućavaju da se na najprecizniji način
otkrije eventualna glaukomska bolest. Danas glaukomsku bolest možemo liječiti na nekoliko načina. Uvijek startamo medikamentozno, to jest sa kapima. Odrede se pojedinačne kapi ili kombinacije kapi. Smatra se da kombinacijom pojedinih lijekova je moguće povećati zapravo efikasnost lijeka, smanjiti proizvodnju očne vodice i povećati protok kroz očni kut. Na taj način dvostruko djelujemo na efikasnost liječenja. Osim medikamentoznog liječenja, postoji liječenje laserom. Takozvani SLT laser će otvoriti u očnom kutu dodatne rupice i na taj način omogućiti lakše oticanje komorične vodice iz oka i spriječiti pritisak, odnosno oštećivanje očnog živca. Ovaj zahvat je bezbolan i može se ponavljati unutar par godina i do nekoliko puta. Također se može uz pomoć jag lasera napraviti takozvana iridotomija, gdje mi na našoj šarenici u blizini kuta stvaramo rupice uz pomoć lasera i te rupice omogućavaju lakše oticanje komorične vodice iz stražnje sobice u prednju pa zatim u očni kut. Također je moguće danas ugraditi umetke u oko koji omogućuju olakšano oticanje komorične vodice iz očnog kuta u očne vene i dalje u organizam. Različite vrste operativnih tehnika postoje koje se prvenstveno primjenjuju kod glaukoma zatvorenog kuta da bi se olakšalo oticanje komorične vodice. Ukoliko pacijent ima bilo kakve simptome, on se redovnim kontrolama može zapravo jako dobro pratiti, testirati i liječiti te spriječiti loše učinke glaukomske bolesti. U Poliklinici Bilić Vision imamo veliko iskustvo, kompletnu modernu tehnologiju i znanje za liječenje glaukomske bolesti. Javite nam se jer i vama možemo pomoći.